Ključno pitanje, da li je znanost prevladala vjeru? Hvala na pitanju, izvršno pitanje. Mislim, ja sam malo onak probao pedagoški nastupiti, pa sam htio dati kompletne primjere iz kojih se može izvući zaključak. Dakle, direktan odgovor je, znanost nije nadvladala vjeru. Znanost nikad nije imala namjeru da nadvlada vjeru. Znanost nikad neće moći nadvladati vjeru. Među znanosti i vjere postoji komplementarnost. Znanost u istraživanju prirode ide, istražuje, nalazi sve više i više i onda naiđe na barijeru koju ne može prijeći. Neprolazna barijera koju znanost ne može prijeći, sa druge strane te neprolazne barijere ostaje samo vjera. Niz primjera. To je jedan. Drugi primjer je kad se približavamo istini, mi kao da se u znanosti gibamo po spirali beskonačno sve bliže, ali istinu nikad, onu stvarnu istinu, onaj bitak nikad ne možemo dostići. Dakle, evo, vrlo jednostavno, znanost ne može prevladati vjeru, znanost je vjeru.